U četvrtak 3. srpnja slavi se blagdan Svetog Tome Apostola, zaštitnika grada Pule i Pulske biskupije. U Pulskoj katedrali trodnevna priprava počinje u ponedjeljak 30. lipnja, kada će misno slavlje u 19 sati predvoditi župnik Vodnjanske župe Svetog Blaža i tajnik Pulskog katedralnog kaptola Svetog Tome Apostola velečasni Marijan Jelenić. Nakon mise slijedi koncert Pulskog zbora Lino Marijani. U utorak u 19 sati misno slavlje predvodi velečasni Željko Zec, ravnatelj diecezanskog Karitasa i župnik Svetog Jurija na Starom Pazinu. Na misi pjeva župni zbor iz Starog Pazina. U srijedu misno slavlje u 19 sati predvodi fra Serafin Sabol, gvardijan Trsatskog svetišta, pa na misi pjeva zbor ovog svetišta, a po završetku slijedi koncert zborske glazbe. Na blagdan Svetog Tome Apostola u četvrtak 3. srpnja u 19 sati združeni zborovi pulskih gradskih župa otpjevat će svečanu večernju kao uvod u misno slavlje koje uz koncelebraciju svećenika Pulske biskupije predvodi porečki pulski ordinari monsignor Dražen Kutleša. Naime, u Puli već u prvoj polovici 4. stoljeća postoji jednobrodna bazilika Svetog Tome uz istočni zid katedrale prema Kandlerovoj ulici. Dokaz je postojanja kršćanstva na ovim prostorima gotovo od samih početaka. Sveti Toma, zaštitnike arhitekata, graditelja Pule, Pulske biskupije, Indije i mnogih drugih gradova i zemalja širom svijeta. Fakultet ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković domaćin je međunarodne konferencije Cooperatives in Local and Regional Development. U fokusu je problematika poslovanja zadruga te aspekt socijalne ekonomije. 180 znanstvenika i stručnjaka iz svih krajeva svijeta održava prezentacije o kooperativama i u sklopu radionica raspravlja o problematici kao i daljnjim smjerovima budućeg razvoja ovog oblika poslovanja. Glavni je govornik profesor dr. Znanosti Ha Jun Chang iz sveučilišta u Cambridgeu. Radovi su mu prevedeni na 34 jezika i objavljeni u 37 zemalja. Radio je kao savjetnik UN-a, Svjetske banke, ali i svjetskih vlada. Prema magazinu Forbes proglašen je 9. najutjecajnijim misliocem svijeta 2013. Sutra će posljednjeg dana konferencije sudionici posjetiti sajam najboljih primjera hrvatskog zadružnog poduzetništva, koji će se od 8 do 19 sati održati na gradskoj tržnici u Puli. Danas je predstavljen program jubilarnog 20. međunarodnog kazališnog festivala PUFA u organizaciji udruge Sakud Pula i kazališta Dr. Inat. Riječ je o jednom od najpoznatijih festivala neverbalnog kazališta u ovom dijelu Europe. Dolazi 10 gostujućih predstava iz Francuske, Španjolske, Izraela, Slovenije, Češke i Slovačke. U koprodukciji francuskog i pulskog kazališta Dr. Inat održava se Anno Domini projekt, koji u hrvatskom prijevodu nosi naziv Zaboravljena tijela. U Rojcu se održava festivalski klub u Monte Paradizu svake večeri od 23 do 3 sata ujutro. U dnevnom boravku Rojca prve će se večeri otvoriti dvije izložbe, 20 godina PUFA, retrospektiva plakata od 1994. do 2014. i izložba slika Seada Galijaševića u Inat Inatu. Izložbe će ostati otvorene tijekom cijelog festivala. Sva su festivalska događanja besplatna, a program se održava u Istarskom narodnom kazalištu Svetog Polikarpa, na Forumu, u Rojcu i na Portarati. Od danas je na snazi sporazum Gradske knjižnice Umag i Koparske središnje knjižnice Srećka Vilhara. Omogućeno je tako članovima Umaške knjižnice besplatno korištenje najveće gradske knjižnice u slovenskoj Istri. A članovi Koparske knjižnice imat će pak od danas mogućnost besplatnog korištenja svih usluga Gradske knjižnice Umag. Korak je to u zbližavanju i novoj kooperativnosti knjižnica u regiji koju promovira međunarodni projekt Knjižnice bez granica, a čiji je inicijator upravo središnja knjižnica Srećka Vilhara iz Kopra. Cilj je promišljanje postojeće knjižnične suradnje i iznalaženje novih mogućnosti povezivanja regionalno bliskih knjižnica u zajedničkim europskim okvirima.